Svake 3 minute jedan mali heroj na svijetu izgubi bitku sa rakom. Prema podacima International Childhood Cancera, više od 300.000 djece do 19 godina u svijetu ima dijagnosticiran neki oblik raka, a njih 8 od 10 živi u zemljama sa niskim ili srednjim standardom, gdje je procenat preživljavanja 20%. U Bosni i Hercegovini godišnje oboli blizu 100 djece. Najčešći karcinomi koji se javljaju kod najmlađih pacijenata su maligna neoplazma limfidnog tkiva, karcinom usne i usne šupljine, digestivnog trakta i kostiju. Procenat izlječenja je između 80 i 85%. Povodom Međunarodnog dana djece oboljele i liječene od raka, Udruženje Srce za djecu oboljelu od raka zajedno sa Klinikom za dječje bolesti UKC-a Tuzla ove godine organizuje nutricionističku radionicu za roditelje djece oboljele i liječene od raka. 15. februar se ove godine obilježava pod sloganom "Jer neke pobjede ne možemo dobiti sami". U udruženju navode kako su se za ovu radionicu odlučili upravo zbog toga što je jedan od najvažnijih segmenata o kojima treba voditi brigu tokom i nakon liječenja jeste ishrana djeteta, a to je područje koje obiluje dilemama kod roditelja i ostavlja prostora za pitanje i nejasnoće. Upravo ovim tipom radionica nastoje se ukloniti dileme i pomoći roditeljima da pronađu prave odgovore. Više o radionicama, ali i o Međunarodnom danu djece oboljele i liječene od raka, rekla nam je Atifa Buldić-Bešić. Evo, jeste, stigao nam je 15. februar, to je Međunarodni dan, ali djece oboljele i liječene od raka. Nekako je li prije svega cilj 15. februara da i globalno podiže svijest o problemima s kojima se susreću djeca oboljela od raka, njihove porodice, da se generalno podiže svijest o dječjem kanceru. I evo i ove godine je Childhood Cancer International, čiji smo i mi član, su skrenuli pažnju nekako na liječenje djece u zemljama van Evropske unije. Radimo na tome svakako i na evropskom sada planu da se izjednače ta prava i evo, ja vjerujem i mi vjerujemo iz udruženja da zajedničkim snagama zaista možemo sve uraditi. Kada je udruženje Srce za djecu u pitanju i ove godine naravno obilježavamo 15. februar, to je veoma važan datum za nas. Imat ćemo zaista mnogo aktivnosti. Mi smo krenuli već sa 12. februarom, ali sa obilježavanjem. Bili smo u jednoj osnovnoj školi u Gradačcu, u razredu jedne naše male hrabre heroine. Pričali smo o dječjem kanceru, upoznali smo ih sa svim onim što djeca prolaze i ono najbitnije je šta oni mogu uraditi za svoju drugaricu, kako oni mogu biti podrška i s radošću zaista i mogu reći da je njihova reakcija zaista bila vrlo pozitivna. Govorili su poruke tipa važno je pobijediti, važno se boriti, ne odustajati. Zaista divna mala djeca. Evo već i 13. februara smo sa udruženjem Nije mi krik iz Kalesije imali jednu akciju gdje smo prikupljali sredstva za koja ćemo kupiti nešto što bude potrebno najpotrebnije djeci i osoblju sa odjeljenja za hematologiju i onkologiju sa UKC-a Tuzla. Danas evo imamo i ovu nutricionističku radionicu za roditelje djece oboljele i liječene od raka. Ona će se održati na Klinici za dječje bolesti UKC-a Tuzla u 16:30. Nekako je uvijek jedna od najvećih dilema naših roditelja, ali šta djeci dati da jedu tokom hemoterapije? Da li možemo negdje pogriješiti da ne bude neke negativne reakcije sa hemoterapijom? Koje su to namirnice koje su najbolje? Kakva je to zdrava ishrana koja je bitna za djecu tokom liječenja, ali i nakon liječenja? Da nastavimo da nekako promijenimo taj stil života, da živimo zdravim stilom života i da to nekako održimo taj kontinuitet i nakon liječenja. Evo, radionicu će svakako držati eminentna tuzlanska nutricionistkinja profesorica Marizela Šabanović. Vjerujem da će to biti vrlo korisno i za naše roditelje i za naše djecu i naravno ni ovo ni prva ni posljednja ovakva radionica ovog tipa. Mi ćemo svakako nastaviti i dalje jer to je zaista jedan bitan segment pružanja podrške
našim roditeljima i našim mališanima. Evo, naredna aktivnost je 16. februara u Sarajevu. Mi ćemo imati našu svečanu akademiju, već sada tradicionalno, to je druženje sa izliječenim mališanima i njihovim roditeljima. Pripremamo zaista jedan bogat program, puno je li sadržaja za djecu. Nekako se najviše svi radujemo, i roditelji i mi i medicinsko osoblje, kada vidimo da se djeca smiju, da su radosna, da su sretna, da nema brige na njihovim licima, a to je li na kraju i najbitnije, da pokušamo da im uljepšamo, da nekako zaboravimo one loše dane. Ako ih, mislim, ne možemo ih u potpunosti ni zaboraviti, ali makar da ih maknemo na periferiju i da se fokusiramo na radost, osmijeh i sreću. A Tifana mi je ekskluzivno u razgovoru otkrila kako je Udruženje Srce za djecu dobilo nagradu za najbolje arhitektonsko rješenje za projekat Roditeljske kuće Tuzla. Roditeljska kuća u Tuzli je još uvijek u toku, nismo još krenuli sa izgradnjom, međutim svakako to planiramo početi na proljeće, evo već ove godine, i ako bude išlo sve po nekom našem planu, ona bi trebala biti već gotova, izgrađena krajem 2020. godine. Mi smo do sada zaista napravili velike pomake, nekako najveće prepreke su bila ta imovinsko-pravna pitanja koja smo uspjeli prebroditi zahvaljujući vladi Tuzla kantona, zahvaljujući Skupštini Tuzlanskog kantona, Ministarstvu zdravstva, premijeru, ministrici, predsjedniku Skupštine, zamjenici predsjednika Skupštine i naravno menadžmentu kliničkog centra u Tuzli. Oni su nam zaista pomogli da na jedan efikasan i brz način riješimo tu parcelu na kojoj će se graditi roditeljska kuća, tako da je evo parcela izvojena, ona je spremna za izgradnju roditeljske kuće. Mi smo dobili i urbanističku dozvolu od grada Tuzle. Dobili smo sve potrebne saglasnosti i sada smo u procesu sticanja građevinske dozvole. To je nekako posljednji korak u tom nekom administrativnom, da tako kažem, dijelu. I evo, kao što sam rekla, na proljeće polažemo kamen temeljac i idemo u realizaciju izgradnje projekta. Vrlo je važno spomenuti da smo mi i obezbijedili cjelokupna sredstva u iznosu od 800.000 konvertibilnih maraka. Bilo je tu jedan međunarodni donator, naših domaćih donatora, među kojima su evo i ambasador Roditeljske kuće u Tuzli, naš reprezentativac i poznati nogometaš Miralem Pjanić. Tako da evo nekako se svi ujedinili, svi su sklopili svoje ručice složno i napokon evo idemo i ka Roditeljskoj kući u Tuzli. I evo, ekskluzivno ću s vama podijeliti jednu informaciju koju sam upravo sinoć dobila. Naš arhitektonski studio Normal arhitektura, koji je radio na idejnom rješenju, glavnom rješenju za projekta Roditeljske kuće u Tuzli, su aplicirali na jedan Veluxov program za nagradu i Roditeljska kuća Tuzla, koja još nije ni počela izgradnja, još nije ni počela, je osvojila prvu nagradu za najbolje arhitektonsko rješenje. Tako da evo, ona je inovativna, divna će biti i svi se radujemo da je vidimo. Bit će to jedan poseban koncept, drugačiji, nešto novo na ovim prostorima, a to je stvarno sve ono što djeca oboljela od raka u najtežim životnim trenucima i zaslužuju, samo najbolji prostor, najljepše mjesto i najljepši ambijent gdje će zaboraviti na tu ružnu bolest, na sve one bolničke teške procedure koje moraju proći, a svakako i sa sigurnošću evo i ova nagrada potvrđuje da će Roditeljska kuća u Tuzli to svakako njima moći i pružiti. Ukoliko i vi želite pomoći djeci oboljeloj od raka, možete pozvati broj 17010 i jednim pozivom donirati 2 konvertibilne marke oboljeloj djeci. Za kraj, naravno, evo, ono što naši građani, pojedinci mogu najmanje, što mogu uraditi, ukoliko naravno žele da pomognu djeci oboljelo od raka, možete pozvati humanitarni broj 17010. On je jedinstven, otvoren je za 3 velika operatera, BH Telekom, Eronet i Mtel. Jednim pozivom donirate 2 konvertibilne marke i na taj način pomažete djeci oboljeloj i liječenoj od raka.
Hvala svim onima koji se odazovu, koji upute poziv, jer zaista nekada vaše malo našoj djeci zaista znači puno. I naravno, trebamo se ujediniti, trebamo biti, u stvari djelovati svi zajedno, pomagati one kategorije društva koje su ugrožene, kojima je teško i kojima zaista pomoć i podrška društvene zajednice puno znači. A vjerujte, djeca oboljela od raka i njihove porodice vrlo često imaju osjećaj da ostaju sami, da se bore sami sa jednom teškom, strašnom dijagnozom. Zato budite tu, budite podrška. Evo, pozovite humanitarni broj 1701 010 i podržite, jel, na jedan simboličan način, jer to zaista mnogo znači. Hvala i vama na gostoprimstvu, na uvijek zaista pozitivnoj energiji, prenošenju naših pozitivnih priča i svakako vidimo se mi ponovo u vašem studiju. Na ovaj dan odaje se počast svim malim herojima i heroinama koji su izgubili bitku, ali i onima koji se bore za život ili koji su se već izborili i pobijedili. Na ovaj dan slavi se život i šalje se poruka najmlađima da smo uz njih i da ih podržavamo na njihovom putu ka ozdravljenju.